Krenut ćemo s jednim jako, jako zanimljivim stihom. Nebesko svjetlo, to je naša tema. S jednim jako zanimljivim stihom, postanak 28.11. I kaže ovako. Tada Jakov ostavi Beršebu i zaputio se u Haran. Stigao je u neko mjesto. Ok. U izvornom tekstu Jakov nije stigao u neko mjesto. U izvornom tekstu Jakov se sudario s nekim mjestom. Radi se o Betelu, to jest o kući Božje. Aleluja. Stigla žena u Betelu. Radi se o Betelu, to jest o kući Božje. Želim da ovo zapamtite. Želim da ovo zapamtite. Kad god stignete na mjesto gdje živi Bog stanuje, gdje je prisutan i gdje se otkriva, doživit ćete frontalni sudar s njim još jednom kad god stignete na mjesto gdje živi bog stanuje gdje je prisutan i gdje se otkriva doživjet ćete frontalni sudar s njim neminovno jako se sudario s bogom mi volimo govoriti o duhovnim susretima šta ne volimo organizirati duhovne susrete još više volimo odlaziti na duhovne susrete, konferencije i tome slično. Znate šta Bog želi? Bog se čitavo vrijeme želi sudariti s nama. Mi tražimo susrete, on traži sudare. A susreti nisu isto što i sudari. Recimo, susresti nekoga znači naići na nekoga. Vidjeti se s nekim, sastati se s nekim. To je potpuno legitimno i potpuno u redu. Ali sudar, čujte ovo, sudar, s udar, sudar je snažan udar jedne osobe u drugu osobu. Ba! Očavate razliku. Susreti su zabavni, atraktivni, uzbudljivi, ali sudari nas mijenjaju. Mijenjuju nam lični opis. Reci svom susjedu, sudari mijenjuju lični opis. Ok, to je sve što si mu trebao reći. Možeš ići na hiljadu susreta. čuj ovo. Na hilj... I vjerojatno ste bili od vas na hiljadu konferencija, ste bili na konferencijama. Možeš ići na hiljadu susreta i ostati ista osoba. Ali dovoljan je samo jedan sudar i sve se mijenja. Više ništa ne može ostati isto. Prije dva tjedna sam bio u Zagrebu i u Slavoniji na putu od Pule do Zagreba, u stvari od Pule do Slavonije preko Zagreba, susreo sam stotine šlepera na cesti. Ali se s nijednim nisam sudario. Da sam se kojim slučajem sudario sa šleperom, to bi se vidjelo. Ne bi više bio isti. Rođena mater me ne bi prepoznala. Ko se ikad sudario sa šleperom i ostao ista osoba? Niko. To je nemoguće. Kad se sudariš sa, sa, sa šleperom, gotov si, kaput, gotovo kraj. Kakav je tek sudar sa živim Bogom? Zamislite. Samo što je sudar sa šleperom tragična nesreća, a sudar sa Bogom je blagoslovljena sreća. Jeste se sudarili s Bogom? Ili još bolje se Bog sudario s vama? Ne možeš ostati isti. Pa ne možeš ostati isti, ne možeš ostati isti. Ako si isti, nisi se sudario. Sorry. Definitivno, sto posto. One ko se nije sudario s Bogom, ne pozna Boga. Amen. I njegov život je isti. Njegove riječi su iste. Njegovo ponašanje je isto. Njegovi stavovi su isti. Sve ostaje isto. Samo što dolazi u crkvu, u svoje neko ponašanje. O, Boži blagoslov, Bog s tobom, haleluja, slava Bogu, hvalje nisu. Šta god doćiš, re, reci, sve je unutra ostalo isto. To nije sudar s Bogom. To je kod da papi go noćiš pričat, pa miš da je inteligentan, zato što kaže kako si, dobro jutro, papiga, možeš ti svašta naučiti. Moja mama, recimo, morate, dok je imala papige, moja mama, to čoveče, svaka papiga je s njom progovorila za deset dana. Ozbiljno, ne šalim se. Svaka papiga. Znala je sve psovke, na, ono, sve. Apsolutno, dođeš doma i po redu sve. Sjeća se moja žena, ljubljena, draga. Kad, kad su neki ljudi došli kod nas, a mi smo imali papigu od moje mame, morali smo je staviti u sobu. Da, bilo nam je neugodno jer je papiga čak izgorila ime nekih prisutnih i, i psovku. To je moja stara je virtuoza to ako imate papigu, ne znate kako nučit pričat. Ne možeš ostati Na naprimjer obraćenje. Šta je to obračenje? To je sudar. To ti je sudar. Petar se u svojoj lađici najprije susrao s Isusom. Gledajte me ovdje svi zajedno. Najprije se susrao i ništa od toga. Ništa. Nedugo zatim, na toj istoj lađici, Petar se sudario s Isusom. Pa! Gospodine, udalje se od mene jer sam grešnik. A? U sudaru s Isusom, Petar je doživio radikalno obraćenje, više nikad nije bio isti. Njegov um nije bio isti, njegova volja nije bila ista, njegovo ponašanje više nije bilo isto. Obraćenje je radikalni zaokret. evanđelje po Ivanu prvo poglavlje, Natanael, potpuno ista priča. Najprije se susreo s Isusom. I ne samo da nije doživio ništa na tanel. Pazite ovo, bio je drzak i sarkastičan. Ma, sačuvaj me Bože Nazareta. Ma šta dobro može izaći iz Nazareta? Trenutak kasnije se sudario s Isusom iz Nazareta. Vidio sam te pod smokom. Rabi, ti si sin Boži, ti si kralj Izrael i tako dalje. Doživio radikalni zaokret u sudaru s Isusom. Sudar nas mijenja. Susret od toga piše manje ništa. Ne samo da je doživio radikalno obraćenje Natanel, nego je dobio novo ime. Kako se zove Natanel? Da li neko zna Bartolome. Ok. Evo vama, karizmatima, koji ste više manje histerici, svi po mom osobnom mišljenju. 99% karizmatika su histerici. Natanel znači dar Božji. A Bartolome naravno znači sin discipline. Vidite, svaki čovjek koji ima dar Božji, a ne postane sin discipline, je histerik. Hebrejima 12. Bog svakoga, sv, recimo sve jedno svakoga, svakoga koga usvaja za svog sina ili čer, disciplinira. Ako ste izuzeti od discipline, jako mi je žal, onda niste djeca Bože, niste sinovičeri, ili čeri, Jako mi je žal. Vidite, mi volimo darove, šta ne? A hava, ono, ma, to je katastrofa. Darovi su predivni, ali mi smo, mi smo rasturili crku s darovima. Umjesto izgradimo crkvu. Zato što Natanael nije posto Bartolomej. Ali to, nažalost, nije naša tema. Mogli bi mi ovome dopodne. Šta je sa Zakejom? Koji je htio susret s Isusa pod svaku cijenu, popao se na smokvu, ono, smokva slik, totalno. Želi vidjeti Isusa. Želi se susret s njim. A šta je bio Zakej? carinički starješina i čujte ovo, bogataš, bogataš. Carinički starješina je bogataš. Najprije se sustrao s Isusom, to nema sumnje. smo mu rekao, Ej, trebam se danas zadržati da kod tebe na večer, se spremio šta za večer, nisam ja, ništa ovo ono. Međutim, mi ne znamo gdje, negdje u tom trenutku zakaj se sudario s Isusom. Da li želite čuti rezultat tog sudara? Carinički starješina i bogataš. Bez da mu je iko išta rekao. Posljedica sudara. Želite čuti šta se desilo? Gospodine, Gospodine, moram ti nešto reći. Pola svog bogatstva daću siromasima odmah. Odakle ti to? Odakle to? Pa to je sudar! A svakoga koga sam prevario, vratit ću mu četvoro s Isus se okreni i kaže da danas je zaista spasenje došlo u ovaj kući. Vidite šta je obraćenje. Šta je pokajanje? Šta je zaokret? A ne šmrc, prci, ništa od toga. Šmrc, šmrc, ovdje dvije, dvije topline i, i ja sam... Ma ej, ako se ne dogodi obraćenje i zaokret i promjena, ništa se nije dogodilo. Ništa se nije dogodilo. Čovjek je bez da mu iko išta kaže, rekao pola bogasta, odmah sad dajem svim siromasa, brige me za bogastu, koga sam prevario, četiri puta ću mu platiti nazad, doživio je sudar s Bogom. O, zakej, zakej. O, Isuse moj. Mnogi ljudi su se susreli s Isusom. Slažete se, za vrijeme njegovog zemaljskog života, koliko je Isus susreo ljudi? Puno. Ali su se rijetki sudarili s njim. Onaj ko se sudario, taj se obratio. Ko se nije sudario, nije se obratio. Recimo, imate konferenciju. Pet tisuća ljudi. Možete to zamisliti. Isus hrani ljude kruhom. I ribu. Pet tisuća ljudi. Daj im kruh i ribu. Znate ko se obratio? Na kraju. Samo njih dvanest. Jer su ga svi napustili kada je počeo govoriti istinu. I onda je rekao, zar ćete vi otići? Ne, ne mi, ne, mi smo doživjeli sudar da bi mi otišli. Ne možemo mi nigdje otići od tebe. Ljudi su otišli. Ljudima je samo do kruha i gara. Kruha i gara, to je sve što ljudi oče. Većina. Nadam se da vi niste takvi. Ajmo dalje. Kako se apostol Pavao zvao prije obraćenja? Da li neko zna? Savao kaže naš prijevod. Žao mi je da su tako preveli jer malo gubi se značenje. Zvao se Šaul, hebrijski Šaul. Pavo se zvao Šaul po kralju Šaulu. Šta znači šaul? Treba pisaći šaul da bi bilo jasnije o čemu se ovdje radi. Šaul znači velik i važan. Pavao znači mali i sičušan. U sudaru s Isusom šaul je postao Pavao. Onaj koji je velik i važan postoje mali i sičušan. Čoveče, koji zaokret, koja transformacija, koja promjena? Razmislite o tome. Želim da ovo primijetite. Šaul znači veliki važan, Pavo znači mali i sićušan. Kako Šaul raste? Tako da se uvećava. Da postaje sve veći i veći, sve važniji i važniji. To je duh Šaulu. Koliki ste od vas u duhu Šaulu? Kako raste Pavlo? Tako da se umanjuje. On znači mali i sićušan. Koji je u tom duhu? Razumite? Šaul je već zarazio dobar dio crkve sa svojom teologijom i sa svojim učenjima. Budi velik. Budi jak. Budi bogat. Budi važan. Pa šao je lažan čoveče? Slušaj šta kaže apostol Pavel. Odreko sam se svega. Pretvorio sam se u roba svima da postanem svima sluga. Sve što smatram vrijednim danas mi je blato. Žrtvovao sam sve, svoju karijeru, svoj status, svoj ugled. Sve sam žrtvovao samo da Krista dobijem, da iskusim silu njega, njegovog uskrsnuća i u njegovim patnjama to je duh Krista. Šaul je duh obmane i duh antikrista. A već je za čaro jer danas je u biti to evanđelje čisti svijet obučen u celofan kršćanstva. Budi velik, budi jak, budi bogat, budi važan, budi ne, ne znam šta. I zato je tako kako je. Di smo stali? Nemam pojma. Ajde, znakovito da su i kralj Šaul i apostol Pavo iz kojeg plemena? Da li neko zna? Benjaminovog plemena. Benjamin znači sin moje desnice, to smo ti i ja u Kristu, jer sjedem ocu s desno u Kristu. ok. I znate da postoji proročanstvo o Benjaminu. To proročanstvo o Benjaminu iz postanka 49 nam otkriva dvije vrste kršćana. Postanak 49. Kaže ovako. Benjamin ujutro grabi svoj pljen. Otima, prisvaja. Fuh! A uveće ga dijeli. Dvije vrste kršćana. Oni koji grabe i oni koji dijeli. Prva Samuelu 14, Šaul je, ako niste znali u Hebrejskoj Bibliji, ugrabio kraljevstvo. Nega on dobio. On je ugrabio kraljevstvo. Oteo kraljevstvo. Prisvojio kraljevstvo. Pavao je dijelio kraljevstvo. Dva potpuno suprotna duha. I danas u crkvi imaš one koji daju, imaš one koji grabe. Koji otimaju, koji prisvaju ono što im uopće nije dano. Dva duha. Nevjerojatno. Ali isto ni to nije naša tema. Rekli smo da je obraćenje sudar. Jeste, obraćenje je sudar. Jeste se obratili vi? Jeste se obratili? Niste. Valjda znate ako ste se obratili, jeste. Ako niste, niste. Jeste, super. Jer ti danas kad pitaš, jesi se obratio? Pa jesam. Osjetio sam tu toplinu, ovo, kako mi se spušta toplina, šta si ti toplomjer? Koja toplina? O čemu ti pričaš, čovječe? Jesi se pokajao za svoje grijehe? Jesi se odvratio od svojih mrtvih dijela? Nasjeduješ li Krista? Živiš li posvećeno? Jesi poslušan Boži riječi? To su plodovi obraćenja kakve topline. Avioni, kamioni, gluposti totalne. Da vam kažem nešto, današnje obraćenja su uglavnom pomračenja kod mnogih ljudi. Bacanje prašine u oči. Čovjek padne dva put, malo se trese, digne ruke u stanju i obraćen sam. Obraćen si, ne obraćen. Obraćenje je radikalni zaokret u životu. Kad se sudariš s Bogom, može ti biti toplo, ali vjeruj meni, ej. Znači, to sve mijenja. Šleper je ništa. Da, obraćenje. Jednostavno, govorimo o važnim stvarima. Ajmo dalje. Prva ljubav. Evo, sad smo pjevali, tvoja ljubav, Bože. <laughs> ljubav. <laughs> Šmrc. I tako. Pa što miš da je samo to njegova ljubav? Pa njegova ljubav kad te šibne. Ne, ne kad te udari. Dosno kad te udari ljubav. Ti si gotov, čovječe. Ta ljubav te prvo rastavi pa te sastavi. Kad ti Bog, da ti se odbog kaže, ej, volim te, ti, ti bi pao, ti ne bi mogu ustati deset dana od toga. Šta god da ti Bog otkrije, to bi ti otkrio mrvicu neku, ono, da samo da vidiš šta je njegova ljubav. Ljubav, prva ljubav. Ajmo dalje, šta je bračna ljubav? Želim vam govoriti o sudaru, da, da razumite smislu sudara. Je, je svaka od vas djevojaka ovdje sretne desetke i stotine mladića u životu, tako? Pa ne ideš u brak s nekim koga si sreo. Nego poznaš, e, ja sam, ne znam, Tatjana, ja sam mladen, drago mi je, ja sam Pero, ja sam Marko, drago mi je, ja sam Igor, ja sam, ne znam, kako god da se zove ko. Ja sam ovo, ja sam, onda dođeš kod nekog, e, ja sam taj, taj, taj tu. I sudariš se s tom osobom. E, tu vidite, tu zna doći do braka. Kad se sudariš s nekim. Jer ti sretneš stotinu ljudi, ali kad se sudariš s nekom ženom ili žena se sudari s nekim muškarcem, tu dolazi do dubljeg odnosa. I tu je moguć brak, jer bračna ljubav je sudar između jednog muškarca i jedne žene. Isto je kad se sudarimo s Bogom. Dalje, čudesa i siljenje oslobođenja. Šta su to? Pa to su duhovni sudari. Kad se fizička bolest sudari s Božjom silom, ona nestaje, ona se raspada. Gotovo je. To se događa. Ja se sjećam kad smo mi slušali ono Yongi i te primjere i kad smo molili bili za ljude. Ali baš ono svjedočanstvo je to. Šok za ljudsko tijelo. Mi Zato vam kažem, ja kad vidim indijance, ko, uu, uu, ko indijanci, pa nije ti to tako kad se stvarno Bog spusti. Ljudi, to je jeza ono. To ti je neka, neko oduševljenje i jeza ispunjena strahom Božim. Kaže Yongi Cho da je ti došao kod njega čovjek u kolicima od rođenja. Noge imao tako tanke, kaže, kosti sve izobličene, sve. I bio je s neki neki ljudi su bili oko Jongi On se okrenuo prema njemu i rekao, u ime Isusa krista ustani iz kolica. Kaže da su čovjeku počele pucati kosti, čulo se. A taj tip u kolicima, kako su mu pucali kosti, se je počeo vikat, upomoć, ovaj me ubija. Ovi ljudi koji su bili oko njega, svi su se razbježili, čovjek je ustao iz kolica. To je šok. To je šok. Azusa Strip, čitali ste svi, vi koji niste ono. Ljudima su rasli udovi koje nemaju. Znate što, recimo, ne, čovjek nema ruku, raste mu ruka. Znate što se događalo ljudima koji stajali okolo, u nesvijest su padali. Od šoka. Jer to nisi nikad, to nije normalno. To, nije, to je nadnormalno. Nadnormalno. A nije novo normalno. Ovo novo normalno, to smo mi izmisli novo normalno. Znate ono, novo normalno. Što je u stvari apsolutno nenormalno. Ali ovo je nadnormalno. Recimo, autentična proroštva su također jedan od načina da se sudarimo s Bogom. Što ne? Kad, kad je David čuo riječi koje je Nathan, proročke riječi koje mu je Natan objavio, prestravio se. Čitajte si psalam 51, ostaje u šoku, ostaje gotov. Fotina, žena sa zdenca. Koliko da ste čitali, Ivan 4, žena sa zdenca. Zove se Fotina. Bari mi je povijest crkve kao tako, pamtim. Kaže da je ona zbog proračke riječi brže bolje pobjegla u grad i svima navijesila da je Isus Mesija. A znate šta je ju oduševilo? To što je prorok otkrio sve njezine grijehe. Jako čudan način da se oduševiš. Šta ne? Ste razmišljali o tome? Ljudi, brže dođite, vidi čovjeka koji mi je rekao sve što sam napravila. Meni to izgleda, stara moja, ti nisi normalna. Nešto se tu... Jako čudno dogodilo. Zašto je ona bila oduševljena? Brže, dođite vi čovjeka koji mi je rekao sve što sam napravio. Znate zašto? Zato što u to trenutku kad je Isus otkrio njene grijehe, ona je doživjela oslobođenje od tih grijeha, a da je Isus nije osudio. Isus je donio milost i istinu. I danas se naučava o milosti, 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 a istine ni traga ni glasa. Di je istina? Istina te skida golog I onda milost te zagrli i kaže, sve je ok, sve je pokrivno. Ali bez suočavanja s istinom prijatelju nema ništa od oslobođenja. Milost pretvara ljude u razuzdane, raskalašene ljude. Milost, milost, niko nije normalan u toj milosti. Ali milost i istina su temelj Novog saveza Zakon bijaše dan po Mojsiju, a po Isusu Kristu dođe i milost i istina. Ok, shvatili ste. Jeremija je Teturo ko od proročke riječi kad je primio. Prorok Daniel nije mogao ustati iz kreveta nekoliko dana nakon proročke riječi, kaže da je bio bolestan. Znači, takav šok da se čovjek razvali u krevetu nije smogu dignuti. Od proročke riječi mu je Bog dao. Petar i Pavo su zbog proročke riječi završili kao veliki mučenici crkve. Djevica Marija, nakon što je rodila Krista. Šta se njoj dogodilo? Čula je takve proročke riječi koje su se tako duboko urezale u srce, každa da je o njima promišljala svaki dan. Znate što znači ta riječ promisliti između ostalo, Znači i borit se. Ona se borila s tim mislima. Čovječe, čovje dobile tako snažne proročke poruke da su je potresle iznutra, da je pamtila sve te događaje i razmišljala o njima. Poanta je ovog što želim reći. Kada u životu primiš pravu proročku riječ, slušaj me sad, pravu proročku riječ za tvoj život, tvoj, moj. Bićeš slobodan od toga da trčkaraš za proroštima svaki dan. Jer svakodnevna proroštva obmanjuju ljude poput dnevnog horoskopa. To ti je duh vračarstva. Samo trče od čovjeka do čovjeka. A šta Bog kaže? A šta Bog kaže? A onda nakon pola sata, a šta sad Bog kaže? Onda ovdje pet ljudi mole, pideš kod jednog pa ti on kaže. Pa trčiš kod drugog da ti on kaže. Pa, pa šta si ti normalan? A šta Bog kaže? Čitaj Božju reč pa ćeš znaš šta Bog kaže. Jer Božja riječ je duhovna hrana za svaki dan, a ne proroštva. S druge strane, ok, ajmo sad svi, gledajte, idemo svi na drugu stav, S druge strane, ne prezirite proroštva. Radi babe Vange i njezinih učenika i učenica. Ne prezirite proroštva. Ok, ali ovo je stvarno baba Vanga i njeni učenici i učenice. Ajmo se sad vratiti na našu temu napokon, brzo ćemo proći kroz nebesko svjetlo. Hebrejska riječ za svjetlo je or. Orko točo, orka boca, orko što je? Or. Ne orka, nego or. recimo sad no or. or. Ajme još jednom. Or. Još jednom. Or. Tako, nek se ori. Haleluja. Ok. Or znači svjetlo. E sad, par zanimljivosti može svjetlo. Recimo, riječ orijent ili istok je izvedena iz riječi or. Jer svjetlo dolazi s istoka. Sunce izlazi na istoku, zalazi na zapadu. Mi živimo negdje malo zapadnije. Mi bi svi volili da sunce izlazi na zapadu. Ali meni je jako žao, ljudi, sunce izlazi na istoku, a zalazi na zapadu. I ne samo da sunce zalazi na zapadu, nego meni se čini da sve zalazi na zapadu. I civilizacija zalazi na zapadu. Ali sve je zašto s istoka? Orient ili or. Dalje. Riječ orijentacija također dolazi od riječi or je li ima to smisla ima zato što dok smo na svjetlu mi smo sposobni orijentirati se gdje se nalazimo šta se događa šta treba podođa? međutim kad nema svjetla kad se nađeš u mrkvoj tami ti si gotov ti si izgubljen čovječi, ti si dezorijentiran šta se događa čujem neke zvuke, nemam pojma di da idem šta da radim i tako dalje orijentacija ajmo sad dalje jeste znali da je riječ aura izvedena iz riječi ove Aura. A. Ah. Yoga. Hu. Ma kakva joga, kakve gluposti. Aura. Svjetlosno ozračje ili svjetlosna atmosfera je izvedena iz riječi or. Ili aureola. Riječ or. Ako si u svjetlu kao što je ono svjetlu, imaš aureolu. Ako nisi u svjetlu kao što je ono svjetlu, nemaš. Pogledaj svog susjeda i pogledaj kako mu lijepo stoji aureola. Baš mu dobro stoji. Ja ne vidim ništa. Ne vidim ni ja na njemu. Ajmo, pobite se i... Haleluja. Od postanka do otkrivenja vidimo da se svjetlo uvijek povezuje s nečim što je dobro i pozitivno. Kaže, vidi je Bog da je svjetlost šta? Dobra. I onda je Bog odijelio svjetlost od tame. Ali radosna vijest da svjetlo svjetli u tami i tamo je ne može obuzeti. Hvala. Tako smo mi spašeni. Kako smo spašeni? Luka 1, 78. Spašeni smo zbog milosrdnog srca Boga našeg zbog koje nas je obasilo sunce sa visine koje nas je osvjetilo i osvjetilo sve ljude koji borave u tami, u sjeni, u tminama. Vidite kako smo spašeni. Živili smo u tami, u sjenama dok nas nije obasjelo njegovo sunce sa visine. Bog je tako dobar tako dobar. Svetost, čistoća, zdravlje, recimo. Ako ti je oko zdravo, čitavo će ti tijelo biti u svjetlu. Vidite, zdravlje je povezano sa svjetlom. Onda, recimo, ovo će mnoge zanimati koji vole proročki dar. I treba vas to zanima. Recimo, riječ or znači vidjeti. I povezana je s prorocima. Zašto? Zato što prorok vidi. Prorok je šta? Vidjelac. Šta je proročica? Vidjelica. Šta to znači vidjelica? Znači da ona vidi nešto što drugi ljudi običnim očima ne vide. Vrlo jednostavno. Vidite koliko se stvari veze za svjetlo. Ne bi ni rekli ovako kad, kad malo... Ono. Riječ prosvjetljenje. Or, svjetlo, prosvjetljenje, ušo se... Aramejska riječ uključuje mudrost i otkrivenje kao svjetlo i povezuje se s duhom svetim. Duh sveti, duh mudrosti i otkrivenja. Riječ Božje je svjetlo našoj stazi, svjetljika na našem putu. Mogli bi o tome do, do preko sutra. Ali ajmo mi na našu temu. Mogu posvojiti tvoju blagoslovljenu Bibliju. Recimo, ovo kad nekog udariš po glavi, vjerujte mi, nije kao kad udariš s ovom malom crvenom. Ovo baš te sudara s Bogom. Ok, otvorit ću da vidite šta se događa u sudaru s nebeskim svjetlom. Može? Ajmo. A sad ću vas nešto zamoliti. Znate kako se nekad radilo u crkvi? Da se vratimo barem po tom pitanju u nekadašnja vremena a, ispoštovanja, kad bi se riječ Božja čitala, svi bi ustali. Neki bi odustali, ali svi bi uglavnom ustali. Ajmo, dijela apostolska deveto poglavlje. Kaže ovako a Savao ili Šaul koji je odisao prijetnjom i ubojstvima a, protiv učenika gospodnjih obratio se velikom svećeniku te od njega zatražio pisma za sinagoge u Damasku da bi ako ondje otkrije pripadnike ovog puta i ljude i žene mogao svezane dovesti u Jeruzalem. Znači imate jednog ubojicu koji odiše ubojstvom. Kad se na svom putu približio Damasku, iznena da ga je obasjala svjetlost sa neba. On je pao na zemlju i čuo glas koji mu govori, Savle, Savle ili Šaule, Šaule, zašto me progoniš? Ko si ti gospodine? Upita Savo, ja sam, one će na to, Isus koga ti progoniš. A sada ustani i hajde u grad i tu će ti se kazati što treba činiti. Njegovi su, suputni su ostali njemi od čuđenja jer su čuli glas, a nisu vidjeli nikog. Savao ustade sa zemlje, ali otvorenim očima nije vidio ništa. Na ga vodeći za ruku uvedoše u Damas, gdje ostade tri dana slijep, niti je što jeo, niti je što pio. U Damasku bijaše tada neki učenik imenom Ananija, koga gospodin u viđenju zovne Ananija. Ananija, Ananija, evo me gospodine, odazvao se on. Ustani, idi, reći mu gospodin u tu, tu, tu i tu ulicu. I Ananija je otišao i... Desilo se što se desilo, položi ruke na savla, otvorimo oči i krstio ga. Možemo sjesti zajedno. Ananija znači milosni boži dar i doista Ananija je bio milosni dar apostolu Pavlu. By the way, riječ milo se 125 puta spominje u Novom Zavitu. Ovo će vas iznenaditi. Pogojite ko koristi milo 120 puta od 125 puta. Apostol Pavlo. On je jako dobro znao šta je to milost Božja. Ok, znači... U ovom pasusu koji smo čitali nalazimo pet istina o sudaru s nebeskim svjetlom. ćemo samo na brzinu kroz svih pet istina o sudaru s nebeskim svjetlom. Jeste spremni da prođemo kroz svih pet na brzaka? Može. Prva istina, ok, o nebeskom svjetlu. Nebesko svjetlo je svjetlo istinito koje rasvjetljuje čitav naš život. Iznutra i izvana. Amen. Svjetlo istinito. Znači, pri sudaru s nebeskim svjetlom sve naše maske padaju, demaskirani smo. Probijeni smo. Probijeni su naši štitovi, naši oklopi. Probijene su sve tvoje šifre pod kojima se zaključio neke stvari kad te svjetlo razvjetli, gotovo sve je otkriveno. To je tako snažno svjetlo. Sve naše tajne misli, osjećaji, obmane, umišljenosti, sve, apsolutno sve. I sve se mijenja. Amen. I punica i Zeti, sve krva i snajka. Svi se mijenjaju. Sve, ništa ne može ostati isto na nebeskom svijetu. 1988. godine. Ja sam se, mene Bog prvi put pohodio kad sam imao pet ili šest godina. Prvi put me Bog pohodio. Ta sam naravno otišao u totalno antikristovski svijet i, i od malih antikrista. Njegovih malih replika. U 16. godini me Bog zahvatio. Došao sam do krštenja. Prije krštenja sam zbrisao iz crkve najveća greška u mom životu i vratio sam se u 18. osamdeset 1988. godine, 12. mjesec, znam čak i datum, 12. mjesec na parkingu. Ja stojim na parkingu, totalno oduzet, to ću se ubiti, to se uzeti na parkingu. Ba! Pukne me svjetlost, bio sam uzet i našao sam se pred Božijim prijestoljem koje je bilo tako svjetlo. Da sam ja, pazi, ja nemam pojma, ja sam uzet. Ja sam pao u trans totalno. I znao sam da stojim pred Bogom. Nisam ga vidio, znao sam da stojim prema. Znate šta sam rekao? Molim te, oprosti mi sve moje grijehe i očisti mi. To sam rekao na parkingu. Ja van sebe, totalno. I čujem glas, zvučno. Opraštam ti sve tvoje grijehe i čistim te. I dahnu u mene. Ja sam došao sebi. Šta mi se, di sam išao s tog parkinga? U kafanu na piće. E, ljudi, pivo svakom, Bog mi se objavio. Šta ne? Išao sam ovako u crkvu. I treso se sad. Samo sam sjeo u crkvu. Šta je bilo? Ništa. Ja sam bio lud, van sebe. Nisam mogao spavati idućih pet dana. To ti je kad te pukne ono. Nebesko svjetlo nas proždire. Znate onaj stih iz Hebreja 12.29. Kaže, naš Bog je oganj koji proždire. Znate da bi se Saramejskog ta rečenica mogla prevesti. Naš Bog je svjetlo koje proždire. Dosad kad te pukne svjetlo, Proždre te svjetlom. Ha, Bog te proždre svjetlom. Čevječe, gotovo, nemaš više di pobjeći. Gotovo, to si što si. Ja se sjetio, tri dinara sam ukro mami iz novčanika. Ej, to mi je prošlo dok sam stajao pred prijestoljem. Ko bi se toga sjetio? Koji tri dinara? je? koga to briga? Svega sam se sjetio. Oprosti mi sve, Bože. Ono, svakog detalja. Nema prijatelja. A ono tamo, to je Pavlovo svjedočanstvo. Vidite, pod lažnim svjetlom religije bio je pravedan. Šta ne, ko mi pravedan. Zna šta radi. Samo pouzan, silan, moćan. Zna di ide. Prednjače, kaže da je prednjače među vršnjacima u znanju, u revnosti, u mudrosti. Bio najpametniji u svojoj generaciji. Ono, odlikaš teški. Apostol Pavlo. Međutim, kad ga je na putu za Damasko basjelo svjetlo, smrznuo se. Mislio je da negdje ide, da nešto zna i da ima plan. To je mislio. misle da negdje ide, da nešto zna i da ima plan. Prijatelju moji nigdje ti ne ideš, ništa ti ne znaš. I paj sad ovo, Bog ima plan za tvoj plan. Bog ima plan za tvoj plan. Želite znati koji je Boži plan za vaš plan? Ko želi znati? Ok, zato što vas ima barem posto ovo je moj plan. A Boži plan, za moj plan je tri četiri sati. Pa ne valjda Bože, mi se samo, samo, daj mi samo ovaj. Kak... Tako. Moj plan za tvoj plan. Haleluja. poslije će pomešću ja bez brige. Ili će možda nekom Bog progovoriti koji je imao plan za svoj plan da pomete ovo što mu nije bio plan. Meni je ovo igra riječi. Na putu za Damask, na putu za Damask, Bog je demaskirao Pavla. Vječna svjetlost za mu. I baj dovoj da nešto kažem. Nama su mrtvi čopili dobar dio blagoslova. Vječna svjetlo svjetlava. To ti je blagoslovi za žive, ne samo za mrtve. Počiva u miru. Čovječe, okej, okej, okay, okay, ali i ja želim počivati u miru dok sam živ. Šta bi ja trebao? Počivati u, u cirkusu, a mrtvi nek počivaju u miru. Ja želim počivati u miru, a ne nešto da mi mrtvi kao da su nam čopili blagoslove. Vraćaj nazad. Počivate li vi u miru, vječna svjetlost svjetlja vama, ali svjetla i meni bome. Amen. I tebi i svima. A sad kad dođeš doma, kažeš mužu, mužu, vječna svjetlo svjetla ti štra. Znači, Što si rekla, ono, sad ću zat mamu, je. Mama, znaš da mi je rekao? Druga istina o nebeskom svjetlu. Nebesko svjetlo je toliko sjajno da prisudaro s njim oslijepiš. Prvo si slijep, tek onda vidiš. A, kako je to dobro, šta ne? Možete zamisliti, mislim, ovo sad, možda neko misli da je to namjerno napisano da bi nešto... Ne, desilo se stvarno tako kako piše, ali nevjerojatno koliko je to slikovito. Pavo je oslijepio u podne. Usred bijela dana kad je sunce najjače, našao se u mrklom mraku. Oslijepio je od nebeskog svjetla, oslijepio je. U čega je oslijepio? Oslijepio svoj pamet jer je bio glup kod točaka, misli da je pametan. Moraš oslijepiti u svojoj pameti da bi upoznao Božju misao. Jer su njegove misli iznad naših misli kao što je nebo iznad zemlje. Ok, dalje. Mora oslijepiti u tijelu da bi progledao duhu. Dok ne oslijepiš, ne vidiš ništa. Tek kad oslijepiš, vidiš duhovno. Ok, mora oslijepiti za svoje planove da bi poznao Božje planove. Mora oslijepiti za mržnju jer je odisao ubojstvom da bi poznao Božju ljubav. Kasnije je postao apostol ljubavi. Tek kad je oslijepio za mržnju. Jeste slijepi za mržnju? Dalje. Mora oslijepiti na svom putu da bi poznao Božje puteve. Kako započinje biblijski dan, da li neko zna? Zalaskom sunca. Znači, kad sunce zađe, započe sljedeći dan u Bibliji. Znači, kako započinje dan? Sljepoću. Započinje s time da su mi u totalnom mraku ne vidimo ništa i tek onda vidimo kad dođe, kad sunce zađe van. Ali dan započinje sa zalaskom. Moraš prvo oslijepiti da bi vidio. Ali ja znam. Ma moraš oslijepiti. Ali ja znam. Ma ne znaš ništa. Ali ja vidim. Ne vidiš ništa. Misliš da vidiš, misliš da zna, misliš da negdje ideš, misliš da imaš plan, a nemaš ništa. <gled> ništa od toga. Amen. Aleluja. Ima ona stara himna. Bijak slijep, ali sada vidim. Uh! Ajmo dalje. Treća istina o nebiskom svijetu. Rekao sam da ćemo brzo ovo proći. Nebiskom svijeto je toliko snažno da pri sudaru s njim padnemo na zemlju kao pokošeni. Radi se o poniženju. Zapamtite ovo. Nema uzvišenja bez prethodnog poniženja. Nema uzvišenja bez prethodnog poniženja. Pavao se je razbio ko činka prije nego što je postao apostol Pavao. Ko činka pred Bogom i pred svojim suputnicima. I ne samo to, nego sudar s nebeskim svjetom je toliko potresan za duh, dušu i tijelo da vrlo često Nismo sposobni jesti ni piti zbog tog sudara. Ovo stvarno neću govoriti sada o nikakoj samo hvali i tako dalje. Imao sam tu milost. Meni je to bilo potrebno tada i zbog službe, i zbog obračenja. I krenuli smo i na fakultet i startali crkvu i bio sam i mlad i pogubljen. Doživio sam stvarno na desetke i desetke nadnaravnih Božjih otkrivenja. Dva puta sam uzet iz tijela i vidio neke stvari. Čuo sam na desetine puta zvučan Boži glas. Bog mi je govorio, sreo sam anđele u svom životu, prave anđele. S nekima sam i razmijenio par riječi i tako dalje. Ovo nego ne bi se hvalio, samo vam ovo želim reći. Svaki, gotovo svaki put nakon tih otkrivenja, ja sam postio više dana. Podvlačim crtu. Ne zato što sam htio postiti, nego sam bio u takvom šoku da nisam mogao ništa jesti. Znači, čak bi, ono, čak bi, čak bi vodu, jedva bi ušlo u mene i voda. U šoku, čovječe. Bio sam u šoku. Nakon jedno 5-6 godina intenzivnih otkrivenja, bio sam za urlo u kući. Nemoj mi se više nikad objaviti. Bio sam u šoku. poslije sam se pokajao za to što sam rekao, naravno. Je rekao, objavi mi se sad ponovo. E, Saš, malo čekaj. Ok, Pavao nije mogao jesti ni pit tri dana. Ni pit ni pit. Šmrt prst, ma koji šmrt prst? Čovječe, po, ne može jesti pit, gotov je, razmontiran potpuno. Slijep, ne vidi, zamisli, vode ga. Do sad ima on plan, ide on, zna da ide. Od te ljudi vode, slijep si, nemaš pojma da ideš. Slijep si, nemoš jesti, nemoš pit. Totalno si razvaljen u životu. Kako je to lijepo. Gdje smo stali, nemam pojma. Da, nema ozvišenja bez poniženja. Mislim da ne ulazi sad u poslanici Filipijan imate sedam Isusovih poniženja. Jeste znali to? aj na brzinu samo. Sedam Isusovih. Odreko se svoje jednakosti s Bogom ili u grčkom jeziku, u grčkom jeziku Novog Zavjeta, ispraznio se od svog božanstva. A ja se ne mogu isprazniti od mog ega. A on se ispraznio od svog božanstva. Jedan. Odreko se svoje jednakosti s Bogom. U stvari to je prvo. Odreko se svoje jednakosti ispraznio se od svog božanstva. Obuko se u slugu. Vladar svemira obuko se u slugu. Kad ja trebam uzeti metlu, imam problem s tim. A on vladar svemira se obuku slugu. Ajde, ja ću pomet za vas. Ajde, pometi ti. Mi ćemo slaviti tim metlom. Mi nismo normalni. Obuku se slugu. Postoje čovjekom, ponizuje sam sebe, postoje ranjiv, bije poslušan do smrti, umre razapet na križu. Sedam Isusovih poniženja. Broj sedam u Bibliji broj savršenosti. Kad je postao savršen u svojoj poniznosti, Boga je uzvisio na najvišu visinu i dao mu jedinca, to ime koje je znad svakog drugog imena, kojem će se pokloniti svako koljeno nebeskih, zemaljskih, podzemaljskih bića i svaki jezik će priznati na slavu Boga oca, gospodar Isus Hrist. Zato što se prije toga ponizio, Boga je uzvisio. Nema uzvišenja bez prethodnog poniženja. O tome vam niko ne govori, nego budi jak, budi bogat, ma budi glup i dalje Čoveče, moraš se poniziti od trenutka svog obraćenja do kraja svog života pavo je vjerno nasljedovo kristov primjer postoji jedan od najponiznijih ljudi u povijesti crkve mali i sićušan takvi ljudi ispisuju povijest takvi ljudi mali i sićušni koji su iskusili patos koji su patosirani a ne oni koji levitiraju ono levitiraju pa Šimun Mag je levitira. Znate ko je Šimun Mag iz Znate kako je on završio? Ne piše u Bibliji o njemu, ali imate spise koji govore o njemu. Povijesne dokumente koji govore. Znate kako je završio? Počeo je tako da se krstio, bio oduševljen, Sila, vlast, moć, ovo, ono. Na kraju, i onda se pretvarao da ima silu, vlast. Ko što danas mnogi rade. Ono, predstave. Huata, ta, ha ha. Ma šta? Di, ko? Kome koša? Ljudi u miru. Ljudi odlaze. Mo mo, uh, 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 uh. Ma tamo, Ma možeš ti raditi šta hoćeš. na kraju kaže da je levitirao, da se na kraju ispunio demonima, da je tako snažno od jedan put uzletio visinu, pao dole i umro. Vidite što se događa onima koji levitiraju. Polete gore, pa se pa padnu dole. Ne slijedi šimu na maga. Amen. Četvrta istina o nebeskom svjetlu. Nebesko svjetlo je osoba. Svjetlo koje govori. E sad ovdje najlazimo na jedan veliki problem. Mi znamo da svjetlo ne govori, je li tako? Lampe žarulje i to jel to govori? Ja koliko znam ne govori. I sad se tebi desi da ti žarulja govori. I šta ćeš? Nazoveš jedan devedeset <laughs> četiri Dobroveće nam je hitna pomoć recite gospodine pa žarulja mi nešto govori šta ne, pa to tako ide. A, gospodine šta Uzimate za terapiju, pa pojačajte si dozu. Pa ići u ponedjeljak kod doktora, ne, ne, ne morate vi čekat ponelja, odmah si morate dozu pojačati. Jer čim ti žarulja govori, znači, šta je to? Lampa, žarulja, svjetlo. Vratimo se na pava Svjetlo je progorilo u tamu, savle, savle, zašto me progoniš? Što ne? Znači, vidimo da iza svjetla stoji osoba teško ti se protiv ostana boriti. Ovo ne Ostan je štap sa metalnim šiljkom koji je služi za usmjeravanje volova i blaga životinja. Znači, ono, ubodeš je malo op i onda ti ide tamo gdje ti hoćeš. I kaže Bog Šaulu ili savlu, teško ti se boriti protiv mog ostana. Znaš kad sam te izabrao? Prije postanka svijeta. Uzalud se koprcaš. Šta god da napraviš, ubošću te tako da ćeš na kraju završiti tamo gdje ja hoću, jer sam te izabrao, gotov si. Hua, svašta je tu Savao pokušavao, na kraju završio tamo gdje je trebao završiti. Šaul je postao Pavao i rekao, hvala ti Isuse. Koliko sam ja puta, ej, ustoj sad je gotovo, gotovo, odustajem, odustajem. Sad ću se baciti bacit u grijeh, idem se baciti u grijeh, da mi više nikad ne pogledaš u životu, na putu mi se nešto desi, zabijem se s autom u stupu. I onda sam ljubio. zubio sam se u stup, sa zabio... ja, ne mogu se ni ubiti ovo ono, da bi za pola sata poslije zahvaljivo Bogu što sam se zabio s autom u stup i što me spriječi od moje vlastite ludosti. Jer sam bio tvrdoglavom magare. I tako, ono, svašta čovjek prođe na tom putu. Nevjerojatno da Bog spašava svog progonitelja. i e, znam da me progoniš, ali moram te spasiti jer jednostavno treba ti spasenje. A ovo ovaj je ga progonije. I zadnje, peta istina o nebeskom svijetlu. Gotovo možete se radovati. Nebesko svjetlo je otkrivenje Isusa Krista. Pavao je pitao svjetlo, ko si ti? Pazi, pita svjetlo, ko si ti? I nije rekao ja sam lampa ili žarulja, nego je rekao ja sam Isus koga ti progoniš. Ko si ti gospodine? Znate šta znači riječ gospodin? Za šta se upotrebljava riječ gospodin u Bibliji? Za gospodara. Či Pavo je razumio da glasi za svjetla predstavlja autoritet. Ko si ti gospodin? Kaže, ja sam Isus koga ti progoniš. To je strašno. To ti je šaka među rogove oholosti, umišljenosti, bahatosti, drskosti. Ono. Eto ko sam ja, one koga ti progoniš. Jeste čitali Ivan, otkrivenje 1, Ivanovo otkrivenje, prvo poglavlje. Ivan je bio najbliži nekako s Isusom Naslonio je glavu na njegove grudi. Znao ga je najbolje nekako. Ivan znači milosrdan, pa samim tim što je po Isu došla milost istina, njega je Isus osobito ljubio. Do duše Ivan je to sam za sebe rekao, da ga Isus osobito ljubi. Pa malo je to i subjektivno. Možda su drugi apostoli bi nam danas rekli, ma daj, daj, malo, on malo i meni isto, ovo, Isus osobito ljubi. Znate kako, to i ali dobro. Tako piše da ga Isus osobito ljubio. I ja vjerujem da ga Isus osobito ljubi. Taj Ivan, njemu se ukaže uskrsli Krist. ba, Šta se desilo Ivan? Pao je kao mrtav pred njegove noge. I znate šta mu Isus rekao? Ne boj se. Znate da gotovo na svakom mjestu u novom Zavjetu gdje se Isus otkrio ljudima. To mjesto se zove istim imenom, ne boj se. Zato što kad se uskrsli krist otkrije. <laughs> tu malo topline. Topline malo. Stari kad se on otkrije. On će ti reći ne boj se jer ćeš se malo prestraviti. Ne treba ti ni donat MG, ni ništa za probavu i metabolizam. Sve proradi puta 300. Udalji se od mene ono da sam Ali ne, mi ne. Nećemo to reći. Ali ćemo reći ono kad ti on kaže ne boj se, ne boj se. Potresno. Ako ne upoznamo istinsko svjetlo Isusa bit ćemo sigurno zavedeni lažnim svjetlom. I s tim ćemo završiti. Ako ne poznaš Isusa, istinsko svjetlo, koje rasvjetljuje, koje to slijepljuje, koje to bara s nogu, ovo što smo napomenuli, sigurno ćeš biti zaveden lažnim svjetlom. Ko se pretvara u anđela svjetla? Ko? Sotona. Prva korinčni. Sam ili druga. Sam Sotona se pretvara u anđela svjetla. I kad ti vidiš anđela svjetla, ti sigurno nećeš reći odstupi sotrno. Ljudi, znate koje svjetlo sam vidio. Bajno, sjajno, očaravajuće, predivno, čarobno, prekrasno. To svjetlo, evo samo ću vam ovo reći. S tim završavamo. To su zavodljiva svjetla. Koja? Ljudi škaklju uši, govore im ono što žele čut, odobravaju im njihove postupke i potvrđuju im njihova prava. Kako si ti? Ma ti si super, ej. Ma da, ma to, ma ti si potpuno u pravu. Ma dama ma idi reci tom šefu, ma ti si savršen. Ma ja tebe, ma znaš ti koji plan imam za te. I sve tako, samo ono, i, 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 odlučio sam se rastati. Ma rasta, si, imaš potpuno pravo. Pa šta, gdje je problem? Pa ti imaš to pravo. Što, to je svjetlo. To je svjetlo. To su gluposti, to nema, to je anđel svjetlo. To je onaj koji se pretvara u anđela svjetlo. Da vam kažem nešto. Istinito svjetlo nas rasvjetljuje od glave do pete. Kompletno. Ono nas osljepljuje, obara snogu, ono nam govori istinu i ono nam otkriva Isusa. To ti je pravo nebesko svjetlo. I sada. Sad smo došli do kraja. Pitanje je koliki se od vas želite sudariti s nebeskim svjetlom. Istinskim nebeskim svjetlom. Ono. Znam da bi ono svako neko digao ruku, ali znaš ono, stvarno, jer ono, ne... ne kad naš ono, kažeš stvarno, ali misliš stvarno ko bi se htio susretiti. Jer recimo zadnji put govorim, svi znate šta je hrvanje. Jedna žena od 80 godina ovako klima glavom. Šta ti znaš šta je hrvanje? Šta klimaš glavom? Nemaš ja pojma šta je Kad se se hrvala? Onda nemaš pojma šta je hrvanje. Kako možeš klimati glavu? Jer ispada tu da smo mi svi pametni, mi smo svi duhom. Da, aleluja, amen, aleluja. Ko želi se s nebim svjetnom? Ja! Ko želi da ga šta je podari? Ja! Pa idi na autocestu pa se sudari, evo. Ako želiš. Dođi pa nam daj svjedočanstvo. Kako si sreo svjetlo? Ovo je pitanje, ovo je pitanje. Ako se želimo sudariti s nebesnim svijetom, jesi spreman biti razotkriven od glave do pete, iznutra, izvana, sav, kompletno, totalno. Ništa ne može ostati tajno. Jesi spreman na to? Jesi spreman oslijepiti potpuno za svoje planove? Baš se planira, šta se planira ovaj mjesec? Nema ništa, nema plana, gotovo. Slijep, ko slijepac? Jesi spreman biti srušen s nogu? Jesi spreman? Čuti istinu i otkriti Isusa. Ako si spreman. Vidite, to je ono o čemu pričamo. Dođemo tu, sad je podne, žure nam se idemo čar. Tako, moramo u podne, moramo ići. U jedan nam je ručak, što nije. Ali kad ti želiš susret s nebesko svjetlo, ti ne ideš nigdje. I ti uopće ne znaš kakav ćeš doći doma. Ti si možda došao ovdje takav kakav si došao, kad dođeš doma, ljudi te možda pitaju šta ti se desilo? Ti si totalno drugčiji. Sudario sam se s Bogom. To bi trebalo biti služba. Da mi znamo kad počinjemo u deset, a kad završavate, ja nemam pojma. Završimo kad završimo. I onda idemo. I, i taj koncept, znaš ono, uvod, tri pjesme, propovjed, prilog, uh, gospodinje večera, doviđenje vidimo sljedeće nedelje, s takim konceptom mi se nikad nećemo sudariti s nebeskim svjetlom. Mi moramo doći tu i reći, Bože, mi smo očajni. Mi se želimo stvarno sudariti s tvojim svjetlom. Mislim, jedini način da se nešto promijeni u mom životu je da se ja sudarim s tobom. Da mi više ne škaklje niko u uši, nego da ja čujem istinu. Šta to tamo? Digni taj tepih. Ajde, dođi sa mnom, digni taj tepih. Ne, ne, osuđujem te ništa, ne osuđujem te, samo digni taj tepi. Digni da pometemo to smeće, čovječ. Da, da vidiš neke stvari, da, da razumiješ, pa da, da prestaneš nosom parat oblake, ne vidiš koliko si ohol, ne vidiš koliko si bahat. A miš da si pun duha svetog, pun si sebe. Totalno si pun sebe da ono, prijetnja si svetom trojstvu, čovječ, koliko si pun sebe. Puni si Boga nego što je Bog pun sam sebe. Nevjerojatno. Sve znaš, najpametniji si, sve ti je otkriveno, sve. Na svako pitanje imaš odgovor. Pa to ima samo dječak i djevojčica od 15-16 godina. Kad dođu u pubertet, znači šta se dogodi. Prva starka, kako znaš da ti je djete ušlo u pubertet? Jedno jutro se probudi i sve zna. I tebi objašnjavao. Moj tata uvijek meni govori, ne uči oca kako se rade djeca. Uvijek mi to govorio. A ja ono, što, ko, se bo. Sve sam utresao, sve odgovore. Ne uči oca kako se rade djeca. Tek sam kasnije shvatio što htio reći. Kad je meni moj sin počeo objašnjavati. Oh, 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 oh. Koliko se želimo susreti s Bogom? To, to, je, to je ono pravo pitanje. I sad, zašto s tim? Ako se želimo stvarno i primiti ozdravljenje. Razumite zbog čega se neke stvari ne manifestiraju. Jednostavno jer Bog kaže pismo gdje je duh gospodnji, tamo je, jer vjerujete vi u to. Da, da li vjerujete da tamo gdje je duh gospodnji, tamo je sloboda? sad mi recite nešto psalom 139. trideset devet jel duh gospodin je svugdje kaže da je on svugdje da ne može sakriti ni ispod zemlje on je svugdje pristup. jel svugdje je sloboda nije znači nešto ne štima tu gdje znate kako se može prevesti taj stih? tamo gdje je duh gospodin tamo je sloboda otac i duh sveti pa nije duh sveti u našem apostolskom vjerovanju posljednja rečenica koju mi izgovaramo Otac, sin, duh sveti, duh sveti koji skupa časti s ocem i sinom. U, u stvari u hebrijskom, aramijskom, to je duh svetosti. Tako se zove njegov duh svetosti. Tamo gdje je duh svetosti gospodin, znači kad mi sad ovdje kažemo duše sveti, mi objavljamo da si ti ovdje gospodin, ti nam donosiš Krista, ti nas uvodiš u svu istinu, ti nas prosvjetljuješ, ti nam otkrivaš, ti činiš da riječ Božja bude živa u našem životnoj. Kad, kad, kad je on tu gospodin, on kaže ovdje je jako ugodno biti među vama. Stvarno. I onda se samo počne oslobađat mi o miris prisutnosti, njegova sila, njegova snaga, njegova transformacija. Ali do tada, dok mi samo ono, znaš, hua, hua, ma hua, hua, po meni bi trebali tu leći na lice i ležati satima. Tako, tako ja to vidim. Ne zato da mi glumimo nešto, nego da stvarno zazivamo Božju prisutnost. Jedan od razloga je taj što duh nije gospodin. Drugi je nepoznavanje Božje volje i riječi, zašto nismo silni. Treći je nevjera. Četvrta je neispovjedani grijesi, koliko od vas imate grijehe koje niste ispovjedali? Ovo moram reći, ovo nije dio propovedi, to poslije sve izreži, samo propoved stavi. Ali je važno, upletenost u okultne prakse, dnevni horoskopi i sve druge, bezbožni savezi, emocionalne veze. Koje se, recimo, vi ste sol svijeta, je li tako piše? Znate šta se dogodilo? Znate šta je sol u Bibliji, u prvom redu? To nije začin. Briši to. Sol je konzervans. On se u prvom redu u Bibliji koristi da sačuva hranu od truljenja. Zato su sol stavljala u hranu. Vi ste sol svijeta. Imajte sol u sebi, jedan s drugim, tako ćete imati mir među soli. Ok, Mi smo sol. Znate šta je problem? Što smo mi postali šećer ovog svijeta. I to su naši odnosi bez da više govorim jedan drugom istinu, ja više tebi nisam sol, ti meni nisi sol, nego sam ja tebi postao šećer i ti si meni. Šećerko moj mali, šećerkiću moj mali, a sve se raspada. To su emocionalne veze koje su bez veze i u kojih takva zajedništa, takva zajedništa nema ništa gdje ćemo jedni drugima škakljati uši. Ja želim da budemo u slanom odnosu jedan s drugim. Želim slane prijatelje i samo da kažem ovo, možda niste znali, u starim spisima, u aramejskim, u jednom biblijskom stihu kaže, sad nisam točno našu u kojem, budite slani za Boga. Budite slani za Boga. Kaže da je to simbol vjernosti i lojalnosti u odnosima. Kad vidim da negdje greši, da ti kažem, e, brate, sestro, ovo nije u redu. Bojiš se toga reći. Tako. Šta se događa u 99,99% slučajeva kad to kažeš, gubiš brata i gubiš sestru. Dotle smo došli. Sve je puno šećera. Sve je puno metastaza. To je boleština. Dok se to ne očisti, kakvi šećeri želi biti slan za Boga. More nije za šećerano, more je slano. Halo Zamislite da je morao od šećera. To je bila katastrofa. I ovako smo debeli. Šta bi tek bilo da je morao od šećera? Katastrofa sladunjavi odnosi i na kraju može biti i proklesta evo ja ću s tim samo završiti i stano se želim molit za one i zajedno i tu je Daniel i Lili i koji žele molitvu da se molimo za vas ali evo da imate ove stvari na umu jednostavno i vi koji ste nas pratili vjerujem da ste čuli ovu poruku i ako se želite sudari s nebeskim svijetom stvarno razmišljite o tome da Prestanemo prebivati u sladunjavim odnosima da moramo postati učenici Isusa Krista, otvoreni za istinu. Da naši odnosi moraju biti slani, naše veze moraju biti pune Boga, a ne bezbožne i emocionalne. Amen.